Lijep pozdrav drage moji, dobrodošli u još jednu lekciju na ovom kanalu. U današnjoj lekciji pozabavit ćemo se gradivom i vrstama vježbi koji su specifični za nešto više nivoje. Ali ukoliko vi još uvijek ste negdje tu neki napredniji početnik, možete ostati do kraja lekcije, vam svakako to preporučujem jer sigurna sam da ćete naučiti nešto novo i korisno. I hope you're ready. Let's get started. Ono što mi danas učimo jeste kako nešto reći na drugačiji način, a da nam značenje ostane isto. I zbog toga smo ovu lekciju nazvali Say it differently. Ako zna, možda postane i pravi serijal ukoliko vam se svidi. Pa svakako mi to napišite u komentaru ispod videa ili ostavite jedan like kao znak da želite još lekcija ovakvoga tipa. O čemu se tačno radi? Ova vrsta vježbe koju ću mi danas raditi specifična je za takozvane Cambridge exams kao što su First Certificate in English, odnosno FCE, ili Certificate in Advanced English, CAE. I to su naravno međunarodni priznati testovi i ako oni to koriste da testiraju vaše znanje, zašto i mi ne bismo koristili ovu vrstu vježbi da proširimo naše znanje. Kod vježbi ovakvoga tipa uvijek imate dvije rečenice, dakle jednu rečenicu koju morate parafrazirati. U našem slučaju to je rečenica There is almost nothing to watch on television tonight i onda iza odmah imate jednu riječ koja vam je napisana velikim štampanim slovima i vi trebate da iskoristite tu riječ, da je pritom ne mijenjate, dakle ne smijete ni na koji način promijeniti ovu riječ i uz nju upotrijebiti još 2 do 4 riječi kako biste dobili identično značenje prve rečenice u drugoj rečenici. Pa kako biste vi sada upotrijebili ovo hardly da dobijete značenje almost nothing? Evo ja sam podvukla tu frazu da vidite gdje se trebate fokusirati. There is almost nothing to watch on television tonight. Dakle, skoro nema ništa da se gleda na TV-u večeras. Kako sad to almost nothing da dobijemo koristeći riječ hardly. Hardly već u sebi na neki način sadržava negaciju, što znači da u našoj drugoj rečenici nećemo imati negacije, koji će imati pomoćni glagol is ili are. Naravno, još uvijek će biti is. Pa ćemo da kažemo There is hardly anything. Jeste vidjeli što smo uradili? Iskoristili smo hardly sa anything da bismo dobili to značenje almost nothing. Dakle, there is hardly anything to watch on television tonight. Možda ste sada i malo zbunjeni, ali nemojte zbog toga odustajati. Idemo mi dalje da, kako bismo i to rekli, uđete u fazon da vidite kako idu ove vježbe. Naš sljedeći primjer glasi He says he can attend an interview at any time. Dakle, on kaže da može doći i prisustvovati na intervju u bilo koje vrijeme. Riječ koju trebamo upotrijebiti dobijemo isto značenje available, dakle dostupan. I naša rečenica koju trebamo dopuniti izgleda ovako. He says he an interview at any time. Bitno je ovo can attend. Available, biti dostupan. He says he is available for. Dakle, biti dostupan za nešto. He says he is available for an interview at any time. Mary resigned last week. Trebamo upotrijebiti imenicu resignation i dopuniti rečenicu koju vidite na ekranu. Dakle, Mary je dala otkaz prošle sedmice. Sada trebamo upotrijebiti riječ ostavka. Dakle, dala je svoju ostavku. Zato koristimo izraz hand in your resignation. U ovom slučaju bit će her, jer je naravno riječ o she. Dakle, Mary resigned last week. Mary handed in her resignation last week. Da vidimo dalje.
My English teacher has a lot of passion for the subject. Dakle, moj učitelj engleskog ima dosta strastven, veoma je strastven prema svom predmetu, za svoj predmet. Trebamo upotrijebiti sada pridjev passionate. Dakle, u našoj prvoj rečenici imamo riječ passion, a sad u drugoj trebamo upotrijebiti pridjev passionate. Vidite kako su korisne vježbe. Učimo i imenice i pridjeve, dakle učimo različite vrste riječi. My English teacher, focus on has lots of passion, i trebamo da kažemo da je veoma strastven u tome što radi. Sa passionate koristimo pridjev about, pa kažemo My English teacher is very passionate about the subject. Ukoliko vam je tempo prebrz, pauzirajte video, pa onda pokušajte da date svoj odgovor. Dakle, my English teacher has a lot of passion for the subject. It means the same if we say, my English teacher is very passionate about the subject. After an hour of waiting, he finally turned up. Dakle, nakon sata čekanja, on se konačno pojavio. Koristimo riječ been u rečenici koju vidimo na ekranu. U fokusu je izraz after an hour of waiting. Dakle, ja sam ga čekala i on se konačno pojavio. Been waiting. Koje vrijeme koristimo kad želimo da kažemo da je nešto trajalo. I malo smo možda iznervirani. Present perfect continuous. Pa ćemo da kažemo I have been waiting for an hour when he finally turned up. Dakle, u prošlosti kada je se on pojavio, ja sam do te tačke već bila čekala sat vremena. Idemo dalje. He heard the news and phoned me immediately. Treba nam riječ soon u rečenici koju vidite na ekranu. Dakle, on je čuo vijest i odmah me nazvao. On me je nazvao čim je čuo vijesti. As soon as, tako je. He phoned me as soon as he heard the news. Dakle, čim je čuo vijesti. Potom imamo primjer. I think this book is rather interesting. Trebamo upotrijebiti riječ quite u sljedećoj rečenici. Fokus je na rather interesting. Ovdje možda ste primijetili, trebate znati kolokacije, trebate znati gramatiku. Dakle, ova vrsta vježbe je zaista pravi test vašeg znanja. Dakle, koliko ste vi zapravo razvili osjećaj za engleski jezik kroz slušanje, kroz čitanje, kroz pričanje, kroz lekcije na YouTube kanalu, naravno. Pa kako ćemo da kažemo? Mislim da je ova knjiga poprilično interesantna i ja mislim da je ovo poprilično interesantna knjiga. I think it's quite an interesting book. Quite an interesting book. Da vidimo što imamo dalje. First, she read the letter and then she replied to it. Dakle, ona je najprije pročitala pismo, a onda je odgovorila na njega. U našoj novoj rečenici trebamo imati riječ had. I fokusirani smo na first, she read the letter. Dakle, ovdje vidimo da imamo hronologiju koju smo izrazili sa običnim prošlim vremenom. A ukoliko želimo reći da smo prvo nešto odradili, pa onda nešto drugo oslijedilo, znači da ćemo imati neku radnju koja je bila u nekoj daljoj prošlosti. To je naravno past perfect. Nedavno smo ga obradili u lekcijama cilj A2.
Dakle, ovo had je dio našeg past perfekta. She had read the letter before she replied to it. Vidite, sad smo uz datu riječ had upotrijebili još 4 riječi. She had read the letter before she replied to it. Potom imamo primjer. The concert will begin in a moment. Dakle, koncert samo što nije počeo. U našoj novoj rečenici treba nam riječ about. Dakle, samo što nije počeo. Opet znanje kolokacija. About to begin. Dakle, the concert is about to begin. Sljedeći primjer. It won't help if you worry about your exam results. Dakle, neće pomoći ako se brineš kakvi će ti biti rezultati ispita. U našoj novoj rečenici trebamo upotrijebiti riječ point. Opet je riječ o znanju kolokacija. Dakle, nema svrhe. There is no point in worrying. Dakle, izraz no point in doing something. Iza tog in mora doći gerund, odnosno glagolska imenica. To je ovdje worrying. I naravno slijedi prepozicija about. There is no point in worrying about your exam results. Da vidimo sljedeći primjer. He's going to learn some French before he moves to Canada. Trebamo upotrijebiti glagol will u rečenici koju vidite na ekranu. Sada će to biti možda malo teže jer ovu konstrukciju još nismo obradili na ovom kanalu, ali možda ste negdje drugdje učili. Dakle, on će naučiti nešto francuskog prije nego što se odseli za Kanadu. On će naučiti nešto francuskog dok ne odseli u Kanadu. Vidite, gore je prije nego što, a ovdje dok, dakle u vrijeme kada bude preselio u Kanadu. Ovdje će nam trebati future perfect. Will have learned. Sada će se možda neki od vas uhvatiti za glavu. Pa zar postoji i future perfect? Da, postoji. I to vrijeme koristimo da kažemo da će se nešto desiti u određenom periodu u budućnosti. Ok, to je, ja mislim, sada najviše što trebate, odnosno to je dovoljno sasvim da znate. Dakle, future perfect, sama riječ znamo kod imena ovih vremena nam kaže kako se tvori, pa vidimo da glagol have, koji je pomoćni glagol koji koristimo za perfekatska vremena, pojavio se u obliku za buduće vrijeme will have i naravno glavni glagol learn imamo u participu drugom. Dakle, he will have learned some French by the time he moves to Canada. Dakle, do trenutka kada se on odseli u Kanadu, on će već naučiti nešto francuskog. Ok, dakle to će nešto biti završeno u budućnosti. Sljedeći primjer. She didn't want anyone's help mending the bike. Dakle, ona nije htjela ničiju pomoć prilikom popravke bicikla. Trebamo upotrijebiti glagol u neizmjennom obliku mend u rečenici she wanted herself. Dakle, ona je htjela da sama popravi biciklo. She wanted to mend the bike by herself. Ovdje je veoma bitno kažete by herself, dakle ta prepozicija by je bitna. She wanted to mend the bike by herself. Dakle, sama je htjela da popravi biciklo. They had an argument weeks ago and now they don't talk to one another. Riječ koja nam treba je each u rečenici. They stopped nešto weeks ago when they had an argument.
Dakle, prestali su nešto prije sedmica kada su se posvađali. They stopped talking to each other weeks ago when they had an argument. Idemo još par rečenica pa ćemo završiti za danas. They wouldn't let us on the flight without a boarding pass. Dakle, nisu htjeli da nas puste u avion bez ove boarding karte. Upotrijebit ćemo riječ allowed u rečenici. We nešto on the flight without a boarding pass. Dakle, allowed, biti dozvoljeno, nije nam dozvoljeno da uđemo u avion bez boarding karte. Ako se tako kaže. We weren't allowed on the flight without a boarding pass. We weren't allowed. Što je to? Pasiv. Naravno, nismo ni njega radili, ali radit ćemo ga već. You shouldn't bring food or drink into the library. Upotrijebit ćemo riječ supposed. Ovdje vam ja zaista ne mogu puno pomoći. Ove vrste vježbi znate ili ne na osnovu svog vlastitog rada, kao što sam vam rekla. Učenja kolokacija kroz pričanje, kroz slušanje, kroz čitanje, kroz istraživanje rječnika. Dakle, to je jedini način da razvijete osjećaj za engleski i da budete dobri u ovim vrstama vježbi. Dakle, vi ne biste trebali unositi piće ili hranu u biblioteku, supposed. You aren't supposed, dakle, ajmo reći, od vas se ne očekuje da to radite. You aren't supposed to bring food or drink into the library. It wasn't necessary to wear formal clothing to the event. Upotrijebit ćemo glagol have u rečenici you, pa nešto, formal clothing to the event. Dakle, nije bilo neophodno da se nosi formalna svečana odjeća na taj neki event, na taj neki događaj. Naravno, treba nam glagol have to. You didn't have to wear formal clothing to the event. Dakle, odlični oblik glagola must za prošlost. You didn't have to wear formal clothing to the event. The article says that the employment rate is declining. Dakle, članak kaže da stopa zaposlenosti opada. Upotrijebit ćemo glagol supposed. Dakle, navodno je u padu. The employment rate is supposed to be declining. The employment rate is supposed to be declining. I'm sure they were delighted with a beautiful present you bought them. Sigurna sam, dakle uvjerena sam da su bili oduševljeni sa lijepim, prekrasnim poklonom koji si im donijela. Imamo riječ must koju moramo upotrijebiti u ovoj rečenici. Dakle, I'm sure. Dakle, mora da su bili oduševljeni. They must have been delighted with a beautiful present you bought them. Sad se neki od vas pitaju, pa otkud sada iza must have been, kad znamo da iza must može doći samo bare infinitive. I da, to je tačno. I ova konstrukcija ne krši to pravilo, ali ovdje je riječ o drugoj vrsti infinitiva. Nećemo sada u detalje, ali zaista ovo have been je infinitiv. I to bare infinitiv jer vidimo da nema to. Potom imamo primjer she arrived late and said sorry to everyone. Dakle, zakasnila je i rekla izvini svima. Imamo riječ apologize koju trebamo upotrijebiti u rečenici she nešto late. Dakle,
izvinila se što je kasnila. She apologized for being late. Dakle, ovdje je bitno ova prepozicija for, iza koje smo rekli mora ići imenica, a to je ovdje gerund, glagolska imenica. She apologized for being late. Have you ever lived abroad? She asked me. Upotrijebit ćemo riječ if u rečenici she asked me abroad. Dakle, si ikada živio vani, pitala me da li sam živio vani. Ovdje je već potrebno znanje gramatike, riječ je o takozvanom reported speech, odnosno o indirect questions. I zbog toga imamo if. She asked me if I had ever lived abroad. Zbog asked, naš have je prešao u had. She asked me if I had ever lived abroad. I mislim da je to sasvim dovoljno za danas. Nadam se da današnja lekcija neće biti kontraproduktivna, da nećete reći ma nije ovo za mene, ma kakav engleski. Naprotiv, nadam se da će vas motivirati da što više slušate, čitate, istražujete ovaj jezik i da postajete sve bolji u njemu. Kao što sam vam to rekla već na početku ove lekcije, ukoliko biste željeli da vidite još ovih lekcija na ovom kanalu, svakako mi barem ostavite jedan like kao znak da nastavimo snimati dalje. Do naredne lekcije, ja vas svakako sve lijepo pozdravljam i nadam se vidimo uskoro.